dobrodošli u novu nastavnu jedinicu primjene Pitagorina poučka na pravokutnik i kvadrat. Ja sam Toni Milun. Ja sam Josipa Rudić i u ovoj nastavnoj jedinici ćemo izreći Pitagorin poučak i njegov obrat, mada smo se s time već upoznali. Tako je. Pa ćemo se ponovit ćemo malo što je to pravokutnik, što je to kvadrat. Naučiti kako primijeniti Pitagorin poučak i na pravokutnik i na kvadrat. Naravno, za kraj malo teži zadaci, čak i neki s natjecanja i... obavezna domaća zadaća. Pa krenimo redom, odmah od prvog primjera. Josipa, ti to znaš dobro izreći. Kako glasi Pitagorin poučak? Kvadrat duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Tako je. I možda da naglasimo, jel to vrijedi za svaki trokut? Isključivo za pravokutni trokut. No, jer si već rekla hipotenuza, kateta, a to su zapravo duljine stranica, to su stranice samo u pravokutnom trokutu. I sad bilo bi dobro to zapisati još jednom. Ajde da čujem kako se rekla. Kvadrat duljine... hipotenuze. Znači, možemo i skicu. Ajde ti možeš skicirati neki pravokutan trokut koji ima katete A, B, C... Hipotenuza. Vidite što je Josipa radi, ona gleda. Znači kaže, tu je vrh A, pa je nasuprot, jel tako, stranica A. Duljine, okej. Okay. Znači, Pitagora kaže, kvadrat duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Tako je. Često puta se kaže, kako ono Toni, površina kvadrata nad hipotenuzom jednaka je zbroju površina kvadrata nad katetama. Tako je, može se i tako izreći. Znači, Pitagorin poučak je glasio, čim imamo pravokutan trokut, vrijedi ovo pravilo. Kako glasi obrat? Obrat, ako imamo neki trokut za čije tri stranice vrijedi ovaj izraz, da je kad kvadriramo najdulju stranicu, dobijemo zbroj kvadrata duljina ovih kraćih stranica, mi znamo da se radi o pravokutnom trokutu čije su katete duljina A i B, a hipotenuza je C. To je to. I to smo također rješavali u prethodnom videu, u prethodnoj nastavnoj jedinici. Tako je. Izrecimo Pitagorin poučak za ovaj pravokutni trokut kojemu su duljine kateta označene slovima x i y, a duljina hipotenuze najdulje stranice sa z. Ako me zanima duljina stranice z, ja ću krenuti od hipotenuze. Dakle, duljina hipotenuze na kvadrat je jednaka zbroju kvadrata duljina kateta koje smo označili sa x i y. Ili možemo odmah, a mi nismo tako radili, jel tako? Z je korijen iz x kvadrat plus y kvadrat. Josipa, što ako je pitanje kolika je duljina katete x? Evo, znači iz ove formule izrecimo čemu je jednaka kvadrat duljine jedne katete. Znači, z na kvadrat minus y na kvadrat. Ili u ovom obliku x je korijen iz ovoga. Z na kvadrat manje y na kvadrat. Ako je to ona nepoznata druga kateta... Znači, ako je kateta, pitanje, kateta je uvijek manja, pa onda njen kvadrat je hipotenuza na kvadrat minus duljina druge katete na kvadrat. Ili u ovom obliku. Evo, ti napiši evo, tu. Evo, znači, y je korijen iz z na kvadrat manje x. Ko ti, Toni, češće koristiš ovaj oblik ili ovaj? Meni je draži ovaj, pa poslije korijenovati. Meni ali... isto. Da, tebi isto. Ali je posve sve jedno. Vi možete odmah koristiti ovaj oblik sa korijenima. To je to, jel? A u drugom primjeru već lagano krećemo na pravokutnik i kvadrat. Navedimo pravokutne trokute u pravokutniku ABCD i kvadratu MNOP. No, bilo bi lijepo ponoviti prvo definicije evo, pravokutnika, Josipa. Pravokutnik, znamo, dakle, četverokut koji ima četiri prava kuta. Tako je. Odnosno, susjedne stranice su međusobno okomite. Tako je. A kvadrat? Reci to ništa je kvadrat.
Kvadrat je četverokut koji također ima četiri prava kuta, ali i sve četiri stranice jednake duljine. Mislim da smo u šestom razu naučili da je kvadrat vrsta... pravokutnika. Jel' tak? Tako je. Dobro. To je to. Zadatak kaže, navedimo pravokutne trokute u ovom pravokutniku. Pa ja tu ne vidim nikakav trokut. Kako dobiti trokut? Povucimo dijagonale. Mm-hmm. One spajaju suprotne vrhove. Sad ćemo samo skicirati. Mm-hmm. DB je jedna. I koliko tu sad pravokutnih trokuta imamo? Imamo pravokutni trokut ABD, gdje je pravi kut. Tako je. Pravi kut je kod vrha A, znači trokut ABD. Tako je. A imamo još jedan odmah. Tako je, mi smo dijagonalom dobili dva pravokutna trokuta. Evo drugog, pravi kut pri vrhu C i riječ je o trokutu BCD. Ali ja mislim da ovo nije sve, da smo mogli povući drugu dijagonalu. Naravno, evo to oni drugom bojom. Znači, ako spojimo drugi par suprotnih vrhova C i A, mi smo ponovo dobili dva pravokutna trokuta. Ali koja? Dobili smo ABC, gdje je pravi kut. Kod vrha tako B. Tako je, znači i... trokut ABC i ACD ili DAC, kako vi ćete vi već označiti. Tako. Evo ti to ne ćeš zapisati. Mogu, što ćeš da zapiše? Zapiši ta dva pravokutna trokuta koja smo dobili. Znači trokut ABC. ABC i trokut... ovaj drugi. DAC ili ACD, kako želiš. Da, to nije bitno od kojeg vrha krećemo. Samo da bude u smjeru obrnutom od kazaljke na sat. Tako je, znači to je obrnuto od kazaljke na sat. Dobro, e sad ovako, hoćemo li još i ovdje, evo ovdje možemo samo ukratko, ne moramo ih zapisivati, ali da vidimo te trokute. Da bismo mi ovdje imamo kvadrat, da bismo dobili pravokutne trokute, onda ćemo isto znači povući jednu dijagonalu, PN, dobiti dva jednakokračna pravokutna trokuta, je li tako? Mm-hmm. Jer je ovo sve A. Znači imamo prvi MNP trokut, evo brzinski ću zapisati, MNP i NOP. Tu je pravi kut. Trokut NOP. Naravno, postoji i druga dijagonala u kvadratu koja spaja drugi par suprotnih vrhova O i M, a prepustit ćemo učenicima da oni sami odrede, sami odredite koji su tu trokuti. Mi ćemo sad nešto drugo, a to je primijeniti Pitagorin poučak za navedene pravokutne trokute. Znači, ako ovdje imamo, recimo, ako stranicu AB i njenu duljinu značimo sa A, a duljinu ove sa B, a duljinu dijagonale sa D. Tako je. Prvo, su li dijagonale obje jednake? Kod pravokutnika su jednake duljine. Što sad meni predstavlja, znači sad kad prepolovim ovaj pravokutnik na pola? Dobijemo, imamo pravokutni trokut, evo ovaj ćemo uzeti primjerice A, B, C. Može ga to ne izvući. Tako je. A, B, C, ja ću ga samo skicirati. Ovdje. Pravi kut A, B, C, tako je. Imamo duljine stranica A i B i duljina dijagonala označena sa D. Tako je. Ovdje će katete biti dužina AB i dužina BC, a hipotenuza je ovdje stranica koja? AC. I kako ono? Ajde rec, kvadrat. Duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Znači odnosno. D na kvadrat je A na kvadrat plus B na kvadrat. Vrijedi za pravokutnik. Dobro. Kod kvadrata znači slično. Evo, izvući ćemo primjerice ovaj pravokutni, sve jedno, evo ovaj može. MNO. Znači imamo trokut, pravokutni, izvućemo ga. MNO. MNO, ovo je AA, je li tako? A ovo je u kvadratu također dijagonal. Dijagonal. Opet. Znači, kvadrat duljine hipotenuze, znači D na kvadrat, jednaka je zbroju kvadrata duljina pojedinih kateta. Znači, A na kvadrat plus A na kvadrat, je li tako? Je. Evo, ovo ovdje ne možemo više srediti. Ovdje se možemo poigrati još, je li tako? Znači, D na kvadrat je jednako A na kvadrat plus A na kvadrat. Koliko A ova na kvadrat onda imam? Je li to A na četvrtu? Ne, to bi bilo da je množenje a na kvadrat puta a na kvadrat. Zbrajamo. Jedan a na kvadrat i još jedan, pa ih je ukupno 2 a na kvadrat. Na kvadrat.
kako je ovo tako zgodno, ovdje više nije zbroj nego umnožak, pa možemo korijenovati i lijevu i desnu stranu. I dobijemo s lijeve d, a s desne jednako je... To ni da ne gleda, sve zna. Korijen znači, iz... D je korijen iz 2a na kvadrat. Mi znamo da je korijen umnoška jednak umnošku korijena. Mm-hmm. Znači, to je korijen iz 2 mm-hmm. puta korijen iz a na kvadrat. Tako je. I na kraju dobivamo da je D jednako. Ovdje će se toni korijen i... Kvadrat se krate. Čim smo mi sigurni da je ovaj ovdje izraz, ovaj A, pozitivan. A predstavlja duljinu stranice, to ne može biti negativno. Da, onda smo mogli pokrati. Što je ostalo? Korijen iz 2 puta A. Mi često to pišemo, zamijenimo A puta korijen iz 2. I ovo je... Tako je, to je... Tako, i ovako se računa, znači, duljina dijagonale u kvadratu. I ovu formulu ćete jako puno koristiti i bilo bi jako zgodno da je zapamtite. Ovo, samo sam htio napomenuti, korijen iz 2 puta A je isto što i A puta korijen iz 2. 3 puta 2 je isto što i 2 puta 3. Komutativno za množenje. Tako je. I to je to. Prelazimo li na zadatke? Jel imamo zadatak za roditelje? Imamo. Evo tu je. Odlično. Imamo zadatak za učenike i roditelje. Pogledajmo. Tu su kvadrati. Duljina stranice jednog malog kvadrata je 1, znači 1, 2, ovdje je također 1, imamo A, imamo vrh B, pitanje je... Odredite duljinu, dužine, evo ove crvene, A, B. Zanimljivo. A mi ćemo ga riješiti u nastavku. Sad ćemo vam mi pomoći, ako vi niste uspjeli zajedno s vašim roditeljima, riješiti ovaj zadatak. Odredite duljinu, dužine... A, B na ovoj slici. Možemo na razne načine. Mi ćemo koristiti formulu za dijagonalu kvadrata koju smo izveli lijepo u uvodnom dijelu. Tako. Kako je Josipa glasi? Znači imamo kvadrat, sve četiri stranice jednake duljine, duljinu svake označimo sa A, duljinu dijagonale sa D i došli smo malo prije do formule za dijagonalu koja se računa D je jednako A korijena iz 2. Mi ovdje vidimo nekoliko kvadrata čija je stranica 1. To su kvadrati. Znači tu je 1, i tu je 1, i ovo je 1. I zapravo mi možemo nadopuniti ovu skicu sa kvadrata koliko god mi želimo. Ja se nadam da ovo precizno skiciram. Je. Ovo su skice samo. Znači ovako, ovaj ovdje dio od ove točke do ove je zapravo dijagonala ovog kvadrata čija je stranica koliko duga? 1. Evo, pa će Josipa izračunati koliko je... koliko je duljina te dijagonale? Dijagonala. Evo, možemo li staviti to D, jel? Tako je. D, to je ovaj dio tu do tu. Može. Evo, znači D je, rekli smo po formuli, A korijena iz 2. Odnosno, A puta korijen iz 2. Uvrstimo. A je meni 1. Znači, tako 1 je. Puta korijen iz 2. Bilo koji broj pomnožen s 1 je taj broj. Znači, to je zapravo korijena iz 2. Tako je. Je duljina dijagonale. Mjerne jedinice nisu zadane. Onda je to to. Ono što je bitno je da mi sad imamo taj jedan dio, još jedan ovdje. A kako ćemo ovo dobiti? Koje tu svojstvo koristimo? Za ovaj ovdje treći dio koji je kraći od ova dva, definitivno. Definitivno. Ja ovdje vidim kvadrat. Mm-hmm. Ja vidim da kad bismo mi produžili tu stranicu da bi to bila cijela dijagonala. Znači, evo već skica će mi pomoći, imam kvadrat. Ovaj dio tamo, Toni, do toč, tu bi je, znači, neka takva točka B. Tako je. A ovo je, samo pokaži na toj slici. Evo, to je ta točka. To je, znači, ovaj dio. A što je to? To je pola dijagonale. Zašto? Mm-hmm. Jer mi znamo da kod kvadrata ova točka u kojoj se sjeku dijagonale, da ta točka dijeli svaku dijagonalu na dva jednaka dijela. Znači, cijela dijagonala je D, a ovo je onda D pola. Što znači da je naša dužina AB duga 2D plus D pola. Jesam li dobro da rekao? Da, znači to. D plus još jedan D i plus D pola. Tako je. Koliko je to? Aha, ti bi to na sve. Odmah bi ja to zbrojio. 2D i još D pola, to je 5 polovina D, je li tako? Tako je, to mi to fino. Znači, stavljena na zajednički naziv, to je bio 1. Vi, tako je. Ako niste baš sigurno, idite malo sporije. Dakle, duljina dužine AB
je 5 polovina d, odnosno 5 polovina puta d. A mi imamo da je d korijen iz 2. I onda će duljina dužine AB biti 5 polovina puta, a d je korijen iz 2. Možemo staviti korijen iz 2 kroz 1. Tako je. Taj korijen iz 2 je mogao ostati sa strane, a možemo sve kao na jedan razlomak, jel? Nemojte slučajno kratiti ovaj 2 i ovaj 2. Tako je, nešto pod korijenom i nešto što nije, ne smije se kratiti. 2 puta 1 je 2, 5 puta korijen iz 2, stavite. Evo, samo smo zapisali, znači... U tom obliku da to se bude jedan lijepi razlomak. Evo, i mi smo time riješili ovaj uvodni zadatak za učenike i roditelje. Ajmo mi sada primijeniti malo ove formule koje smo izveli u prethodnom videu. Odredimo duljinu dijagonale pravokutnika sa stranicama duljine 10 cm i 14 cm. To znači da su stranica A i B 10 i 14. Ako imamo skicu, onda je zgodno pratiti da mi bude ona koja je veća na skici, da bude veća i brojčano, jel? Kraća je A. Znači, ova će biti 10, a ova dulja će biti 14. A pitanje je kolika je duljina dijagonale. Josipa, želim pravokutan trokut. Evo ga. Pravi kut i tako imamo pravokutan trokut kojemu su katete, u ovom slučaju duge 14 cm i 10 cm, a najdulja je ovdje označena sa D i to je hipotenuza. Mi smo formulu već izveli za dijagonalu pravokutnika, ali možemo opet pokazati kako ono ide. Kvadrat duljine hipotenuze jednak je zbroju kvadrata duljina kateta. Vrlo jednostavno. Znači, ovo se radilo o pravokutnom trokutu, dakle ova donja polovica, jel? Bi bio jedan pravokutan trokut. Evo, Josipa će mi izdiktirati. D na kvadrat je... A mi je 10 pa na kvadrat plus 14 pa na kvadrat. Dobro. 10 na kvadrat je 100. Jesmo mjerne jedinice trebali pisati? U rješenju na kraju ćemo. Može, samo što smo prvo morali provjeriti jesu li iste. Centimetri, centimetri, to je u redu. Ok. 14 na kvadrat je 196. I kad se zbroji... 296. Tako je. 6 one. 296, da. Znači, D na kvadrat je 296, pa korijenujemo da bismo dobili duljinu dijagonale D. D je korijen iz 296. Dakle, zadržavamo samo ovaj pozitivan broj, je li tako? Dobro. E sad, postoji li neki lijepi prirodni broj? Da možemo... se djelomično korijenuje. Postoji li? Nema, znači djelomično možemo. Šta činimo? Koji je onako najmanji prirodni broj iz kojeg vadimo korijen? 4. 4. 296 se može podijeliti sa 4. To napravite čak vidimo sami. Po ovom dvoznamenkastom završetku. 96 se može podijeliti sa 4, jel' tako? To tako je 24. Je. Onda vam je sigurno i ovaj broj dijeljiv sa 4. 996 dijeljeno 4 je 74. Ovako zapišemo i sad lijepo djelomično korijenujemo, odnosno... Vadimo korijen iz onog broja iz kojeg možemo. Tako je. Hoćemo li posebno raspisati prvo? Može. To je korijen iz 4 puta korijen iz 74. Korijen iz 4 je 2, a korijen iz 74 držimo. 74 se može prikazati kao 2 puta 37, ali niti iz 2, niti iz 37 mi ne možemo izvaditi korijen. I to su prosti brojevi, znači ne mogu se podijeliti ni s jednim drugim osim sa sobom. I sa 1, I onda je to to. Eto, neka vas ne straši kako vam ispadne ovako malo neobičan broj. Znači duljina dijagonale je 2, korijen je 74... centimetra. I mi smo time riješili ovaj drugi lagani zadatak, pa mislim da je red da krenemo i na malo teže. Ćemo odmah to ne? Poslije. Treći zadatak. Josipa, trebamo odrediti opseg i površinu pravokutnika. Ako je zadana duljina stranice A je 6,3 cm i duljina dijagonale D je 6,5 cm. Imamo lijepo skicu, ja idem prvo vidjeti šta je meni zadano, što ja imam. Znači, A je 6,3, znači ovo dole, duljina 6,3, to imam.
Uh-huh. Imam duljinu dijagonale da je 6,5. Tako. B nemam, znam da je tu pravi kut. A sad što se od mene traži? Opseg i površina. Mi znamo da se opseg pravokutnika računa po formuli. Tako da zbrojimo 2a, imamo dvije stranice a, plus 2b. Ili 2 što množi pa u zarade a plus b. Koju ćemo to? Koju god ti hoćeš. Ok. Evo, 2 plus a plus b. Tako se računa opseg pravokutniku, a površina pravokutnika se računa po formuli duljina puta širina a puta b. Dakle, definitivno trebamo znati duljine obje stranice. Tako je, b. Znamo samo a. Međutim, imamo dijagonalu. Mi znamo, evo Josipa će zapisati izraz za dijagonalu kojeg smo izveli. Tako je. Da je kvadrat dijagonale jednak zbroju kvadrata dviju stranica. Tako. Evo ga, d na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. To smo već iskoristili u dva zadatka prijašnja. A nas zanima b. B na kvadrat će onda biti d na kvadrat minus a na kvadrat. I naravno sad slijedi uvrštavanje. Provjerili smo da su a i d u istim mjernim jedinicama. Dakle, 6,5 na kvadrat minus 6,3 na samo kvadrat. Samo smo uvrstili, jel tako? Tako je. Ja mislim da bi učenici ovo mogli samostalno izračunati i dobit ćete da je b na kvadrat 2,56. Uh-huh. Budući da mi znamo da je 256 16 na kvadrat. Uh-huh. Onda je ovo 1,6. Tako je. Čega? Centimetara. Moramo uvijek na kraju napisati mjernu jedinicu. Duljina B je 1,6 centimetara. Ja mislim da smo mi sada skoro pa na kraju zadatka. Tako je. Za opseg mi treba A i B, za površinu mi treba A i B. Imam i A i B. Oćemo li? Može. Izračunat ćemo opseg. Uh-huh. Opseg je, ja ću odmah to ni uvrštavati, tako može, je. Da ne prepisujem opet. Znači, 2 što množi, a u zarade a plus b, znači 6,3 plus, gdje mi je b? 1,6. 6,3 plus 1,6 je 7,9 i kad množimo s 2 dobijemo 15,8 cm. Budući da ovo dosta lagano, površina A puta B, prepustili bismo da učenici sami to riješe i zapamtite, rješenje nije izraženo u centimetrima, nego u... centimetrima kvadratnim. I to je to. Ostao sam sam, Josipe više nema, idemo na četvrti zadatak. U krug je upisan pravokutnik, skice tu, površine 15 cm kvadratnih. Odredimo opseg i površinu kruga. Ako je duljina kraće stranice za 2 cm manja od duljine veće stranice tog pravokutnika. Dakle, sve što znam je da je površina pravokutnika, pa ću, budući da imam i površinu i kruga i pravokutnika, nekako ću morati označiti da je ovo pravokutnik, pa ću skicirati tu mali pravokutnik, reći ćemo da je 15 cm kvadratnih. Duljine stranica pravokutnika ćemo označiti sa a i b. Neka je dulja a, a ova kraća, neka je duljine b. I pogledajmo sada. Znamo da je kraća za 2 cm manja od dulje, što znači da je kraća, dakle b je a minus 2. Površina pravokutnika je a puta b, što znači da a puta b mora dati 15 cm kvadratnih. Mi bismo za početak mogli odrediti kolike su duljine ovih stranica pravokutnika. Ovog puta mi to možemo intuitivno. Kako? Znači a ostaje a puta a minus 2 jednako je 15. Znači neka dva broja pomnožena da daju 15. Još nismo učili, a učit ćete u srednjoj školi, kako ovo riješiti posve ovako numerički. Sad ćemo ići ovako, znači, na pogađanje. Znači, neki broj puta neki za 2 manji da daje 15. Znači, recimo 6 i 4. Prvi broj 6, drugi je za 2 manji, ali oni pomnoženi ne daju 15, nego 24. 5 puta 3. 5 puta 3 je upravo 15. Dakle, duljina stranice A je 5 cm, a duljina stranice B je 3 cm. Mi smo već nešto ovdje odredili. Znamo A i B. I ovo je riješen dio zadatka. Ali pitanje je opseg i površina kruga.
ovog ovdje kruga. Kako ćemo mi povezati krug s ovim pravokutnikom? Ono što moramo znati su izrazi, odnosno formule, za opseg i površinu kruga. Vidite, tu sam skicirao mali kružić. Opseg kruga je 2rπ, gdje je r polumjer, a površina je r na kvadrat pi. Što je polumjer kruga? Dakle, središte kruga, polumjer je udaljenost od središta do bilo koje točke na ovoj kružnici. Krug je, znači, dio ravnine koji je omeđen kružnicom. Ali isto tako možemo uzeti od tu, od središta, do jednog vrha ovog pravokutnika. Tu bi moglo biti nešto. Pogledajmo, mi u ovim, svim ovim zadacima svakako koristimo Pitagorin poučak. Znači, moramo pronaći neki pravokutan trokut. Sad zamislimo da smo mi produljili ovaj polumjer i dobili promjer. Zapravo, ovaj promjer će zapravo biti dijagonala ovog našeg četverokuta. A znamo izraz za dijagonalu. D na kvadrat jednako je A na kvadrat plus B na kvadrat. Jer zapravo kad pravokutnik podijelimo dijagonalom na dva pravokutna trokuta, D je duljina hipotenuze. Da vidimo. D na kvadrat je A koji je 5 na kvadrat plus B na kvadrat, odnosno 3 na kvadrat. Ovdje ćemo nastaviti. D na kvadrat je 5 na kvadrat je 25, a 3 na kvadrat je 9. 25 i 9 je 34. Kad korijenujemo, D je korijen iz 34 čega? Centimetara. Može li se izvaditi korijen iz 34 da dobijemo neki prirodan broj? Korijen iz 36 je 6. 34 je manje od 36. Čak se ne može niti djelomično. 34 možemo raspisati samo kao 2 puta 17. Oba prosta broja, znači to je to. Kakvo se sada vezi dijagonala i polumjer ovog kruga? Pogledajmo, sve ovo je dijagonala, a polumjer je točno pola. Točno pola dijagonale. Znači, R je D pola, odnosno korijen iz 34 kroz 2 cm. I sada ćemo lako izračunati i opseg i površinu našeg kruga. Formule su tu, neću ih prepisivati, samo ću odmah sve uvrstiti. Opseg kruga je 2rπ, dakle 2 puta korijen iz 34 kroz 2 puta pi. Pi otprilike je, ima vrijednost 3,14, međutim imate na kalkulatoru tipku. Kad kliknete dobijete pi izražen na 7-8 decimala. Međutim, najoptimalnije je da pi ostane upravo ovako pi. Znači, opseg kruga je, možemo li nešto kratiti? Možemo, 2 i 2, korijen iz 34 pi centimetara. A površina kruga je r na kvadrat pi. Znači, polumjer, korijen iz 34 kroz 2, moramo kvadrirati. Je li ovo ispravno? Nije. Kad razmaka kvadriramo, moramo ga staviti u zagradu, puta pi. I sada kvadriramo posebno brojnik, posebno nazivnik. Ja ću upisati konačno rješenje, a vi sami dođite do njega. Površina je 17 kroz 2 pi centimetara kvadratnih. Dakle, ponovit ću, površina ovog kruga je 17 polovina pi centimetara kvadratnih. Mi smo time riješili ovaj zadatak, odredili smo i opseg i površinu kruga. Ovog ovdje na skici. Riješen zadatak. Idemo i sa sljedećim, petim zadatkom. U polukrug, dakle ne u krug, nego u polukrug, polumjera R jednako 8 cm, upisan je pravokutnik. Tako da su dva vrha na luku, a dva na promjeru kruga. Evo skica. Polukrug i upisan je pravokutnik. Dva su vrha na luku, možemo ih nazvati slovima A i B, ili zapravo ovako nekako ide A, B, C, D. Zašto sam se sad predomislio?
Zato što je najispravnije da vrhove označavamo obrnuto od kazaljke na satu. Znači, ako je ovaj vrh A, onda neće ovdje biti B, nego idemo ovako B, C, D. Znači, vrhovi A i D su na luku, a B i C su na promjeru našeg polukruga. Znači, što se tiče tog pravokutnika, njegova duljina kraće stranice B je 4 cm. Izračunajte opseg i površinu pravokutnika ako kraća stranica pripada promjeru polukruga. Dakle, ovo je ta kraća, ona se nalazi na promjeru i njena duljina je 4 cm. Označit ćemo je slovom B. Duljinu stranice A ne znamo. To je ova. Znači, to je duljina ove dužine od C do D, odnosno od B do A. Što mi još znamo? Da polukrug ima polumjer, R jednako je 8 cm. Što je pitanje? Opseg i površina pravokutnika. Opseg pravokutnika i površina pravokutnika su upitnik. Da bismo izračunali opseg i površinu, mi moramo odrediti duljine stranica A i B. Duljinu stranice B znamo, još moramo duljinu stranice A. I to nekako moramo iskombinirati s polumjerom ovog polukruga. Ako je u ovoj ovdje točki središte tog polukruga, tada je ta točka točno polovište ove dužine BC. Jer polukrug je simetričan, pravokutnik je simetričan, znači po 2 cm od ova 4 stranice BC otpadaju lijevo i desno. E sad moramo, gdje ćemo mi tu sad ovaj polumjer smjestiti? Polumjer je udaljenost od središta kruga ili polukruga do bilo koje točke na kružnici. Meni je najzgodnije gledati neku točku na kružnici koja je ujedno i vrh pravokutnika. Dakle, recimo D ili A. Evo, ova. Jesmo li mi sada dobili jedan pravokutan trokut? Jesmo. Pogledajmo. Ovo, ajmo ovu točku značiti sa slovom S. Ona je kao središte ovog polukruga. Kad bismo pisali kružnicu, bilo bi središte kružnice. Imamo ovaj trokutić. S, C, D. SD je zapravo polumjer, označit ćemo ga sa slovom R, jer smo ga već tako označavali. To je polumjer ovog polukruga. Duljinu stranice B je od B do C. Međutim, ovdje imamo od S od C, pa je to koliko? Pola od B, dakle, bit će 2 cm. Dakle, ovdje ću pisati ja kratko sitno B pola, dok je CD... Duljina te stranice je A. Pitanje je koliki je A. Duljina stranice A se lako dobije iz Pitagorinog poučka. Ovog puta nepoznanica je jednaka teta. A je kateta. I pišemo. Kvadrat katete je razlika. Znači hipotenuza na kvadrat. Hipotenuza ovdje R. Minus druga kateta koja je B pola na kvadrat. Idemo sve uvrštavati. R je 8, dakle imamo 8 na kvadrat, minus b pola. Ako je b 4, možemo odmah podijeliti 4 sa 2. 4 kroz 2 je 2. Dakle, minus 2 na kvadrat. Koliki je naš a na kvadrat? Idemo ovo malo i na pamet. 8 na kvadrat je 64, minus 2 na kvadrat je 4. 64 minus 4 je 60. I kad korijenujemo, dobit ćemo duljinu stranice A, korijeni 60. Korijeni 60 nije prirodan broj, ali ne zaboravimo, zato uvijek djelomično korijenujemo. Kako djelomično korijenovati? Tako da taj broj prikažemo kao umnožak, znači množenje, dva prirodna broja, tako da bar iz jednog izvadimo korijen. 60 možemo podijeliti sa 2, 2 puta 30, ali niti 2, niti 30... Niti zva, niti iz 30 ne možemo izvaditi korijen. Sa 4, 60 dijeljeno 4 je 15. Evo, iz 4 možemo izvaditi korijen. Korijen iz 4 je 2, a korijen iz 15 nije prirodan broj, pa ćemo ga tako i ostaviti. Dakle, duljina stranice A je 2 korijena iz 15. Ono što još trebamo odrediti je, izračunajte opseg i površinu tog pravokutnika. Mislim da je sad to lagano. Opseg je zbroj svih stranica. 2a plus 2b.
Ovako, ja ću to ovdje smjestiti, u ovom ovdje dijelu. Opseg je 2a, znači neću pisati formulu, nego ćemo odmah uštavati. 2a, znači 2 puta 2 korijena iz 15, plus 2b. 2 puta b, a b je 4. Da vidimo koliko je to. 2 puta 2 korijena iz 15 je 4 korijena iz 15, plus 2 puta 4 je 8. Čega? Centimetara. Možemo li zbrojiti ovo 4 korijena iz 15 i 8 da bude 12 korijena iz 15? Odgovor je ne, to je to. Ne možemo korijene zbrajati sa ovim izrazom koji nema korijena. To je to. Površina je umnožak. Površina je a puta b. Evo ovdje ćemo izračunati. Dakle, duljina stranice a je 2 korijena iz 15 puta duljina stranice b koja je 4. I ovo je sad lagano. 2 puta 4 je 8 korijena iz 15, čega površina se izražava u centimetrima kvadratnim. Mi smo ovim riješili zadatak, ali ja ću vama za domaću zadaću postaviti jedan gotovo isti zadatak, uz malu razliku. Znači, opet je pravokutnik upisan u polukrug, međutim, ovdje je ova kraća stranica B ležala na promjeru. Sada neka ta kraća stranica B bude tu. Znači da dulja stranica A, čiji iznos ne znamo, leži na promjeru. Izračunajte površinu i opseg takvog kruga. Ja ću vam reći rješenja koja morate dobiti. U tom slučaju površina bi bila 32 korijena iz 2 cm kvadratnih, a opseg 8 plus 16 korijena iz 2 cm. Evo, potrudite se i samostalno riješite i ovaj ovdje dodatni dio zadatka. I nakon nekoliko zadataka s pravokutnicima, prelazimo na kvadrat. Krenimo od najjednostavnijeg. Odredimo duljinu dijagonale kvadrata, ako je duljina njegove stranice 3 korijena i 6 cm. Kvadrat je četverokut koji ima sva četiri prava kuta i sve četiri stranice jednake duljine označili smo je slovom A. U uvodnom dijelu smo izveli formulu koja kaže da je duljina dijagonale kvadrata a puta korijen iz 2. Pa da mi vidimo što je zadano i što se od nas traži. Zadana je duljina stranice, dakle a, je 3 korijena i 6 cm. Pitanje je kolika je duljina dijagonale. Vrlo jednostavno. Imamo tu izraz, d jednako je a puta korijen iz 2 ili samo pišemo a korijena iz 2. D jednako je a je 3 korijena i 6 i još puta korijen iz 2. Što možemo množiti? Znači imamo 3 korijena i 6 možemo gledati lijepo odvojeno kao 3 puta korijen iz 6 i još puta korijen iz 2. Množimo ono što se da pomnožiti, a to su korijeni. Znači d jednako je, zašto mi to znamo? Jer korijen iz a puta b je isto što i korijen iz a puta korijen iz b, ili kako je Josipa bila govorila, korijen iz umnoška brojeva jednak je umnošku korijena. Mi sad imamo ovako desnu stranu, razdvojena dva korijena, možemo ih stopiti u 1. I dobit ćemo 3 korijena iz 6 puta 2, što je 12. Je li ovo kraj? Ne, mi još 12. Iako iz njega ne možemo izvaditi korijen da rješenje bude neki prirodan broj, možemo bar djelomično korijenovati. Kako? 12 prikažemo kao umnožak neka dva broja, recimo 6 puta 2 baš i nije pametno, jer niti iz 6, niti iz 2 ne možemo izvaditi korijen, ali 4 puta 3. Zašto? Jer korijen iz 4 je 2, a korijen iz 3 je 1,70 nešto. Pustit ćemo to. Taj dio će ostati pod korijenom. Znači imamo 3 puta korijen iz 4 je 2, a korijen iz 3 neka ostane. Konačno zapišemo rezultat. Množimo ovog puta 3 puta 2, što je 6 korijena iz 3 cm. I mi smo time riješili zadatak, odnosno izračunali smo duljinu dijagonale našeg kvadrata. A sad ćemo odmah i na 7. Vrlo sličan, malo obrnut. Ovog puta trebamo odrediti opseg i površinu kvadrata, a zadana je dijagonala.
duljina dijagonale su 2/3 decimetra. Ako želimo opseg, opseg je zbroj svih stranica. Kvadrat ima 4 stranice, znači 4 puta a. Površina kvadrata je a na kvadrat. Vidimo da trebamo izračunati duljinu stranice a. Znamo da je dijagonala 2/3 decimetra. Da bismo odredili opseg i površinu, mi prvo moramo odrediti duljinu stranice a. Pa možemo ovdje također postaviti a jednako upitnik. Dijagonala i a su ovdje povezani. Dijagonala, duljina dijagonale, duljina stranice a puta korijen iz 2, što znači, ako je d je a puta korijen iz 2, a je d kroz korijen iz 2. Ili d dijeljeno korijen iz 2. Dobro. Znači, a jednako. Koliki je d? Razlomak, 2/3 decimetra. 2/3 kroz korijen iz 2. Dvojni razlomak. Dvojni razlomak ima u brojniku jedan razlomak i u nazivniku. Korijen iz 2 možemo uvijek pisati kao korijen iz 2 kroz 1. I sada lijepo množimo. Vanjski puta vanjski. 2 puta 1 je 2. Prvo pišemo razlomačku crtu i u brojniku 2. Unutarnji puta unutarnji pomnoženi daju ono što ide u nazivnik. 3 puta korijen iz 2 je 3 korijena iz 2. Je li ovo gotovo? Ne. Sjećate li se racionalizacije? U nazivniku ne smije ostati korijen. Sve množimo s koliko da bismo poništili ovaj korijen. S korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Pitanje, smijemo li kratiti korijen iz 2 i korijen iz 2? Ne, jer ćemo onda vratiti se na isto. Dakle, što radimo? 2 puta korijen iz 2 je 2 korijena iz 2. A množimo razlomak tako dalje da nazivnike pomnožimo i to pišemo nazivnik. Znači imamo 3 korijena iz 2 puta korijen iz 2. Zašto smo mi ovo činili? Jer će sada korijen iz 2 puta korijen iz 2 biti korijen iz 2 na kvadrat. Pa se korijen i kvadrat krate i ostane 2. Dakle, 3 puta 2, a u brojniku je 2 korijena iz 2. Racionalizacijom smo htjeli postići da nestanu korijeni iz nazivnika i nestali su. 2 korijena iz 2 kroz 6 ili možemo kratiti 2 i 2. Nikako ne ovaj pod korijenom 2, nego taj. I dobijemo korijen iz 2 kroz 3. Dakle, duljina stranica a je korijen iz 2 kroz 3 decimetra, jer je i početna dijagonala bila izražena u decimetrima. Je li to to? Ne. Trebamo odrediti opseg i površinu. Duljinu stranica a imamo, sad ćemo lako opseg i površinu. Opseg je 4 puta a. Neću prepisivati formulu, nego ćemo odmah uvrstiti. 4 puta korijen iz 2 kroz 3. Prirodan broj kad množimo s razlomkom. Uvijek zamislimo da ovaj prirodan broj također zapišemo u obliku razlomka. Dakle, 4 kroz 1. Možemo to i upisati. Ako se eventualno može kratiti, jedan brojnik, jedan nazivnik. 4 i 3, ali oni se ne mogu kratiti. Dakle, to je to. 4 puta korijen iz 2 je 4 korijena iz 2. 1 puta 3 je 3. 4 korijena iz 2 kroz 3 centimetara ili decimetara? Decimetar. I za kraj još ostaje proračun površine ovog kvadrata. Površina je a na kvadrat, odnosno duljina stranice a je korijen iz 2 kroz 3. Kad kvadriramo, koliko ćemo dobiti? Korijen iz 2 na kvadrat je 2, dakle posebno brojnik, posebno nazivnik, a 3 na kvadrat je 9. Površina ovog kvadrata iznosi 2/9, čega? Decimetara kvadratnih. I mi smo time riješili i 7. zadatak. A u 8. zadatku povezujemo kvadrat i kružnica. Trebamo odrediti opseg i površinu kvadrata kojemu je duljina polumjera opisane kružnice 4 cm. Znači, R jednako je 4 cm. Prisjetimo se kako kvadratu opisati kružnicu. Vrlo jednostavno. Kvadrat ima duljinu stranice A. Možemo skicirati dijagonale. Dakle, odredimo dijagonale. Dijagonale spajaju suprotne vrhove. Dijagonale se raspolavljaju i točno u središtu dijagonale,
ako to bude i u sjecištu dijagonale, ako postavimo da je središte kružnice, tada, a poluumjer da uzmemo da je pola dijagonale, tada će ta kružnica opisivati ovaj kvadrat. Šta to znači? Da će ga dirati u sva četiri vrha. Već sam sada dao upute za rješenje ovog zadatka. Dakle, dijagonala kvadrata i poluumjer kružnice su usko povezani. Znamo da je poluumjer kružnice pola dijagonale, iz čega slijedi da je dijagonala dvostruko dulja od poluumjera, znači dva puta r. No, da vidimo mi što se sve od nas traži. Imamo samo poluumjer kružnice, a pitanje je opseg i površina kvadrata. Kvadrat ima opseg 4 puta a, a površinu a na kvadrat. Očito, trebamo prvo izračunati kolika je duljina stranice a. Dijagonala je a korijena iz 2. I to su ove tri osnovne formule koje svakako morate znati. Dakle, lako ćemo dobiti dijagonalu. Dijagonala kvadrata je dvostruko dulja od poluumjera opisane kružnice, odnosno iznosi 2 puta r, odnosno 8 cm. A znamo da je dijagonala duga kao duljina stranice a puta korijen iz 2. Znači, ako je d je a puta korijen iz 2, tada duljina stranice a je d kroz korijen iz 2. I ako sada uvrstimo za d 8 kroz korijen iz 2, kao u prethodnom zadatku, ne smijemo ostaviti korijene u nazivniku, nego moramo racionalizirati ovaj izraz. Dakle, množimo i brojnik i nazivnik sa korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Što smo dobili? U brojniku. 8 puta korijen iz 2 je 8 korijena iz 2. A u nazivniku korijen iz 2 puta korijen iz 2, što je korijen iz 2 na kvadrat. Možemo ga staviti u zagradu. Korijen i kvadrat se krate ako je ovaj 2 pozitivan broj, a je. Koliko smo dobili? 8 korijena iz 2 kroz 2. Kratimo 2 i 8 sa 2 i dobijemo. 8 dijeljeno 2 je 4, a 2 dijeljeno 2 je 1. Duljina stranice a je 4 korijena iz 2 cm. Evo ga. Dobili smo duljinu stranice a. I sad, tako reći, imamo riješen zadatak do kraja. Zašto? Potrebna je još samo površina ovog kvadrata i opseg. Opseg je 4 puta a, što znači da množimo 4 puta duljinu stranice a. 4 puta 4 korijena iz 2 je 4 puta 4 je 16 korijena iz 2 cm. Riješen prvi dio zadatka i još površina. Površina tu piše je a na kvadrat. Odmah ćemo uvrstiti. Površina je 4 korijena iz 2 na kvadrat. Kad kvadriramo neki umnožak brojeva, mi ovdje imamo umnožak 4 puta korijen iz 2. Kvadriramo svaki posebno. 4 na kvadrat je 16, a korijen iz 2 na kvadrat smo imali već nekoliko puta je 2. 16 puta 2 je 32, čega centimetara kvadratnih. Mi smo time riješili ovaj osmi zadatak. Vi uvijek još jednom pročitajte na kraju jesmo li riješili sve. Pitanje je bilo da odredimo opseg i površinu kvadrata sa tim i tim svojstvima. Evo ga, opseg je tu, površina je tu. Još ćemo jedan zadatak. Deveti. Teži zadatak. S ovim biste bili spremni za natjecanje. Na stranici AB kvadrata ABCD nalazi se točka E. Ali ne bilo gdje, nego tako da vrijedi da ona dijeli ovu dužinu u omjeru 3:1. Znači AE naprema EB je 3:1. To znači da bismo mi ovu dužinu AB mogli podijeliti na 4 jednaka dijela i uzeti prvo 3, potom 1. Kako dijeliti na 4? Prvo na pola. Pazite, ovo je sad samo skica, tako onda otprilike radimo. I potom opet na pola. Što znači? AE naprema EB je 3:1. AE treba biti 3 dijela, a EB 1 dio. Dakle, ovdje se nalazi naša točka E. Što još imamo? A na stranici BC, to je ova stranica, nalazi se točka F.
negdje je točka F, tako da BF naprema FC je opet 3 naprema 1. Opet dijelimo dužinu BC na 4 jednaka dijela, jer 3 plus 1 su 4. Znači, kad ih podijelimo na pola, to su 2 i još svaku polovicu na pola. I krenuši od točke B do C idemo u omjeru 3 naprema 1. Znači, 3 dijela naprema 1 dio. Dakle, tu smještamo točku F. Ako je poznato da je duljina dužine EF, znači kad spojimo ove dvije točke, 2 korijena iz 10 cm, odredimo opseg i površinu kvadrata. Opseg je upitnik, površina je upitnik. Kao i u prethodnim videima i zadacima, znamo da je opseg kvadrata 4a, a površina kvadrata je a na kvadrat. Moramo nekako doći do duljine stranice a. Tražimo pravokutne trokute i primjenjujemo na njih Pitagorin poučak. Ovako, evo, jedan. Vidimo ovaj pravokutan trokut. Izvući ćemo ga tu. Jedan vrh je F, drugi je B, a ovaj treći je E. Hipotenuzu EF, znamo njenu duljinu, 2 korijena iz 10. Međutim, katete, o katetama ne znamo ništa ili znamo li bar neki njihov odnos. Točka E dijeli ovu stranicu u omjeru 3 naprema 1, a točka F također 3 naprema 1. Radi se o kvadratu, dakle ove dvije stranice su jednake duljine. I sad ovaj zadatak možemo na razne načine. Ja ću pokazati možda meni najjednostavniji. Zamislimo da kraću od ove dvije katete označimo sa x. Dakle, EB je x. Ako je ona duga x, ona je duga 1 ovaj dio. BF je 3 puta dulja. Dakle, njena duljina je 3x. Uočavate li to? Hipotenuza ima duljinu 2 korijena iz 10. I sada ćemo lijepo postaviti Pitagorin poučak. Hipotenuza na kvadrat je zbroj kvadrata kateta. Ili, budući da su katete nepoznanice, mogu krenuti od njih. Znači, jedna kateta, jedna duljina na kvadrat, plus druga, 3x na kvadrat, jednaka je duljini hipotenuze, 2 korijena iz 10 na kvadrat. I sad ćemo dobiti, vidimo da u ovom izrazu jedna jedina nepoznanica x. X na kvadrat prepišemo, jer prvo moramo srediti ovo ovdje, 3x na kvadrat, umnožak je 3 puta x. 3 na kvadrat je 9, puta x na kvadrat, jednako je 2 korijena iz 10 na kvadrat. 2 puta, znači 2 na kvadrat je 4, a korijen iz 10 na kvadrat je 10. S lijeve strane imamo x na kvadrat još 9 x-eva na kvadrat, ukupno 10 x-eva na kvadrat je 4 puta 10 je 40. Ako sve podijelimo sa 10, x na kvadrat je 4. Koji broj na kvadrat daje 4? 2 i minus 2, ali x predstavlja duljinu nečega što ne može biti negativno. Dakle, x je 2 cm. Mi sada lako možemo izračunati kolika je duljina stranice A. Ako je x 2 cm, on je jedan od ukupno 4 dijela stranice A. Znači, stranica A ima duljinu koja je 4 puta duža od x-a, dakle 8 cm. Vama ostavljamo za kraj da izračunate opseg i površinu. Jednostavno A uvrstite u formulu. Taj kraj je prilično jednostavan. A sad krećemo i sa zadnjim zadatkom. Sličan je bio na školskom natjecanju. Zadan je pravokutnik sa stranicama duljine korijen 6 i korijen 24 cm. Evo pravokutnik. Sa A smo označili duljinu dulje stranice jer je ovdje dulja, a B je nešto kraća, korijen 6. Trebamo odrediti opseg, pazimo sad ovo, čega opseg? Kružnice opisane kvadratu površine jednake površini zadanog pravokutnika. Dijelo je prilično zamršeno, no mi krenimo ovako. Kaže jednako površini zadanog pravokutnika. Možda da mi za početak izračunamo površinu pravokutnika. Kad imate ovako zadatke s malo više teksta, onda idemo dio po dio, poslije ćemo mi postupno vidjeti što se sve od nas traži. Spominje se površina pravokutnika, pa idemo izračunati. Površina pravokutnika je a puta b,
odnosno korijen iz 24 puta korijen iz 6. Umnožak dvaju korijena je jednak korijen umnoška. Dakle, možemo ih staviti pod isti korijen, 24 puta 6. Ako pomnožimo 24 puta 6, dobit ćemo 144. Korijen iz 144 je 12. Dakle, površina je 12 centimetara kvadratnih. Evo, vidite ovdje, kod A i B treba staviti centimetara jer je tako zadano u zadatku. Ok, idemo dalje. Trebamo odrediti opseg kružnice opisane kvadratu. Evo, tu je taj kvadrat. Kako se opisuje kružnica? Nađemo dijagonalu, mi ćemo sada samo skicu napraviti. Dvije dijagonale kvadrata. Sjecište dijagonale je središte kružnice koja je opisana ovom našem kvadratu. Dobro. Kvadrat ima površinu jednaku površinu zadanog pravokutnika. Ako smo izračunali površinu pravokutnika, tada je to ujedna i površina kvadrata. Čim znam površinu kvadrata, znamo i ostalo. Površina kvadrata je a na kvadrat. Znači, mogu za početak izračunati duljinu stranice a. No, je li ovo pametno? Ako sam sa a i b označio duljine stranica pravokutnika, tada je zgodno sa nekim drugim slovom označiti duljine stranice ovog kvadrata. Zato jesam ovdje stavio x, pa ćemo ovo prepraviti. Dakle, nećemo staviti da je površina a na kvadrat, jer je slovo a već upotrebljeno za nešto drugo, nego x na kvadrat. Dakle, x na kvadrat je 12. Ako izvadimo korijen iz 12, dobit ćemo koliko? Nije prirodan broj, pa ćemo djelomično. 12 se može napisati kao umnožak brojeva. 6 puta 2 nije zgodno. 4 puta 3 je zgodnije, jer iz 4 možemo izvaditi korijen. Korijen iz 4 je 2, a korijen iz 3 ostaje korijen iz 3. 2 korijena iz 3 centimetara je duljina stranice kvadrata. Što sad trebamo? Opseg kružnice koja je opisana na tom kvadratu. Opseg kružnice. Da bismo odredili bilo šta nekom krugu ili kružnici, nama svakako treba polumjer. Polumjer je od udaljenosti od središta do bilo koje točke na toj kružnici. Nama naravno uvijek tražimo onu točku koja je ujedno i vrh nekog lika koji je opisan ili upisan u tu kružnicu. Dakle, sad je u kružnici ovaj kvadrat. Dakle, vidimo. Evo vidimo. Od ove točke, gdje je sjecište dijagonala, do neke točke na kružnici je polumjer. A možemo odmah zaključiti, budući da se u kvadratu dijagonale raspolavljaju, da je polumjer zapravo pola dijagonale. I zato trebamo prvo izračunati dijagonalu kvadrata po izrazu a korijena iz 2, odnosno x korijena iz 2 u ovom našem konkretnom slučaju. Dakle, pišemo d je x 2 korijena iz 3 i puta korijen iz 2. Što množimo? Ono što je pod korijenom. Korijen iz 3 puta korijen iz 2 možemo zapisati kao korijen iz 6 i dobit ćemo da je dijagonala 2 korijena iz 6 centimetara. Koliki je polumjer opisane kružnice? Pola dijagonale. Odmah ćemo izračunati, ako je dijagonala 2 korijena iz 6, polumjer opisane kružnice je korijen iz 6 cm. I sada lako računamo što? Opseg kružnice. Opseg je 2rπ, sve uvrstimo, 2 je 2, r je korijena iz 6, a pi je najzgodnije ostaviti upravo ovako. I rješenje je izraženo u centimetrima. Dakle, opseg je 2 korijena iz 6 pi centimetara. S ovim zadatkom, kakav se sličan pojavio na natjecanjima, školskim natjecanjima iz matematike, završavamo i ovu nastavnu jedinicu gdje smo primijenili Pitagorin poučak na kvadrat i pravokutnik, a u sljedećoj nastavnoj jedinici pogledajmo kako se Pitagorin poučak primjenjuje na različite trokute.